sve nas skupa lijepo pozdravljam, drago mi je da smo ovdje već tradicionalno, draga Mišina. Hvala ti što mladost koja pronosi nezakonsko svjetlo, mira, topline, iskrenosti i prijateljstva si ponovno donijela ovdje u prostor Gradske uprave. Ja veliki predsjed za ovu mladost, za ovu mladost. Možda je vrijeme u doba adventa, pred Božić i Novu godinu, da se prisjetimo svi što smo napravili loše u 2014. godini, da to što prije ispravimo i zaboravimo i da se okrenemo dobro, da pomažemo onima koji su potrebni i da pomažemo onima koji u ovo vrijeme krize i recesije su zaboravljeni, zapušteni i osiromašeni. To je zadaća i Gradske uprave i mene, ali svakog pojedinačno. Učinimo svaki dan jedno dobro djelo više nego prethodni dan. To je, nije privilegija mene ili mojih suradnika, to je privilegija svakog normalnog i dobrog čovjeka. Na tom tragu hvala vam što smo svjetlo mira, svjetlo topline, svjetlo solidarnosti, svjetlo iskrenosti i svjetlo prijateljstva donijeli ovdje ovdje Gradske uprave. Hvala vam još jednom i sve vam dobro za Božić i Novogodišnje blagdane. Živjeti!